U povodu 25. novembra, dana državnosti BiH, brojne delegacije grada Gračanica, boračkih udruženja i organizacija i političkih stranaka položile su cvijeće na centralno spomenobilježje šehida poginulih boraca i civilnih žrtava rata, spomenobilježje boraca Nora i spomen bistu Josipa Broza Tita. U sali muzičke škole upriličena je svečana akademija kojoj su prisustvovali pored građana i izabrani zvaničnici svih nivoa zakonodavne i izvršne vlasti. Na svečanoj akademiji o značaju 25. novembra, dana državnosti, govorio je gradonačelnik Nusret Helić. U povodu 25. novembra, dana državnosti BiH, u Dobo Istoku je održana svečana sjednica općinskog vijeća. Na svečanoj sjednici prigodan referat je izložio profesor Haris Mujić. Čestitke je uputio i načelnik općine Kemal Bratić. Potom su brojne delegacije položile cvijeće na centralno šehidsko spomenobilježje u Klokotnici i šehidsko obilježje u Velikoj Brjesnici. Delegacija općine Dobo Istok će posjetiti i Kotu Mača na području općine Olovo, gdje će položiti cvijeće na spomen obilježje poginulim borcima Armije Republike BiH, među kojima ima i boraca iz Doboistoka.